njemu stranački skup u 20, važnije od prijema Branka. Dakle, vidjeli ste, odnosno primijetili ste po ovome od jutrašnjem programu koje smo imali od polaganja vijenaca na Mirogoju, danas ovdje svečana akademije, sada imam sastanak sa zapovjednikom Nacionalne garde Minnesota, kasnije imam sastanak i sa hrvatskim braniteljima i bit ćemo kasnije u veteranskom centru u Šibeniku. Dakle, potpunjen dan cijelim aktivnostima, naravno da ću doći do stranačkog skupa u kasnim večernjim satima. Zašto je to važnije od odlaska, odnosno prijema vojnih zapovjednika na Kninskoj tvrđavi? Mislim da ne mjerimo jednako važnost. Sad sam rekao da imam cijel dan ispunjen aktivnostima i da planiram do navečer stići na stranački skup. Mislim da neće svake godine su ministri dolazili na Kninsku tvrđavu i zašto ove godine nema zajedništva? Zašto, bez obzira na vaše neslaganje s predsjednikom, ipak je to riječ o imamo ovo rezultat neslaganja sa predsjednikom. Dakle, ako ćemo se vratiti u vrlo blisku prošlost, upravo spomenuta tri ministarstva su bila organizator spomenutog događaja, a predsjednik Republike je bio gost, to je tako bilo. Prošle godine smo imali da su se uključili čak i pojedini ljudi iz generalskog zbora i počelo se pričati o nekakvom skandalu, o tome da će se preuzeti sama organizacija i tako dalje. Organizacija je prepuštena, mi kao ministri smo dali podršku, imamo svoje zaslanike, bit će čovjek dakle, iz ministarstva obrane, Hrvatska vojska dala podršku samo organizaciji događaja, dakle ne vidim tu niti jedan sporan moment. Tako će biti trenutak kada će se rješavati problemi koji su spominjani. Dakle, nam ovih 10 dana treba mudrost na koji način doći do potrebnih materijalnih sredstava, što su plaćena, koja su osigurana sredstva unutar Ministarstva obrane, koja su osigurana unutar dinamičkog plana Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i to je ono što je bio u konačnici i sukus cijeloga sastanka i jučer, ali oni svi koji posljednjih nekoliko mjeseci radim sa ZTC-om. ZTC je tvrtka koja je pod upravljanjem CERP-a, ona nije pod upravljanjem Ministarstva obrane, da mogu direktno utjecati na rad upravnih tijela. Ali ono što je definitivno sam čuo i što me razveselilo jučer u razgovoru sa CERP-om, da su oni zatražili određena izvješća prvenstveno od nadzornog odbora, ali isto tako da će ići u određenu pracu dalje s aktivnostima kako se bude približavalo. Ono što ja želim da svakako prije iduće pripreme, odnosno iduće sezone, pripreme za protupožarnu sezonu, ovi problemi budu otklonjeni.